možda tako. Recimo, onaj čovjek koji je živio, što je bio u Kranu, u Izolici, to je sigurno tamo za tebe. To se dogodilo u trepe i voku. Čovjek bi se spustio čanilu. Tako i ja, mislim, uopće svačao šta se događa dok me supruga nije nazvala da nešto skinem zbog toga. I onda sam otišao na drugu stranu stana i vidio da kako vjetar ono, potencijalno čupa stablo staro 80 godina, mislim, ne boj, baš tvrdo stablo. Stvarno je bilo ružno, ja to ne pamatim. Da, možda je netko to trebao sat vremena ranije reći. Jer to se nije, nije to došlo iz Duha Svetog. To je došlo ono iz Austrije.